Aleluja, gospodine, hvala za današnji dan i za tvoju dobrotu i ljubav i milost, Oče svete, mi te molimo za nastavak djelovanja tvog svetog duha na svima nama, u svem ome što si učinio, što činiš i što želiš činiti, gospode. Da iako neće biti službe utorak i sridu, ali da dalje stojimo s tobom, s tebi, gospodine, i da se držimo tebe, jer to ne može ni na koji način spriječiti naš molitveni život ili odnos s tobom, nego nas trebaš više ohrabriti i ojačati. Zato te molimo i za današnju riječ da bude na blagoslov svima nama, da nas uzdigne, da nas ohrabri, da nas osnaži, gospode. Da znamo da je dan blizu, da je vremena malo i da ti uskoro dolaziš i da želiš za to pripremiti crkvu bez ljage i mane i bilo čega tomu sličnog, Oče, da tako bude sa svakim jednim bratom i sestrom u ime gospodina Isusa Krista. Mislim da ne bude to neko filozofirano, nema službi zbog nadišta ovih dana. Šta su svima puno pričati? Bilo dobro znati što je. Danas ćemo govoriti o nevolji. Ili onome što se zove velika nevolja. Ili mala nevolja. Ma pazi, izraz velika nevolja, mala nevolja, sve je to ok. Ali nijednom čovjeku čim je nevolja nije bilo, pa kakva god da je. Najbolje da je nema nevolja, onda je najbolje i najdraže nama. Čim je nama nevolja, to se nama ne sviđa. Znači, imam samo dva lista. A sam povećao slova. Znači, nisu to dva lista. To su povećana slova. Pa ćemo početi čitati. U Bibliji je više prostora posvećeno nevolji nego govoru tisućljeću. O nebu paklu, osim spasenja i obećanja Kristovog drugog povratka. Znači, samo je spasenje pratično nešto čemu se više govori nego o samoj nevolji. Spominje se najmanje 49 puta u starom i 15 puta u Novom Zavetu. Riječ Božja kaže da ono što je, ako želimo da nešto bude potvrđeno svjedočanstvo, mora se temeljiti na koliko svjedoka. Na što više to bolje. Isus je rekao da će nevolja početi neposredno prije njegovog slavnog dolaska. O tome se misli na onaj slavni drugi Kristov dolazak. Isus je predvidio da će zbog ozbiljnosti razdoblje nevolje biti skraćeno. I sad pisac kaže, skupite užase svakog rata od kako je vrijeme počelo. Ubazite svaku prirodnu katastrofu iz povijesti, te odbazite sva ograničenja kako bi potpuno sazrela neizrecivo okrutnost, mržnja, nepravednost prema bližnjem, i sve to sabijete u period 7 godine, to će biti velika nevolja, mala nevolja, to će biti razdoblje nevolje. Znači sve najgore, meni su jučer tražili ove male da gledaju onaj film Sklonište, Skrovište, kako se zove, Skrovište ili Sklonište? Skrovište. Skrovište, ko je gledao film Skrovište? Ako niste to gledali, sramota. Trošite vrijeme na gluposti, a ne gledajte ono što treba gledati. Znači to je priča o obitelju Nizozemskoj koja je za vrijeme Drugog svjetskog rata skrivala Židova. I onda su ih uvatili. I onda su završili isto tamo gdje je Židom. Nisu bili oši Rosenberg neki, nije bitno koji je logor. Logor, konclogor je konclogor. I tu je ispričana njihova priča. Otac je umrao, zapravo svi članovi obitelji su na kraju umrli, samo jedna sestra preživila, jedna će je preživila. I ona je svjedočila do kraja života o tome što su oni tamo proživjeli, kako je to izgledalo. To je stari film već tamo, ja mislim 1985, skroz stari. Ali je to govori vezano na ovo što se ovdje govori, što će kako izgleda nevolja. Znači, Auschwitz i konclogori će, zato je izgleda mači kaša. Jer sad taj teror je provodila jedna stranka, jedan narod. Htijući porobiti cijelo čovječanstvo. A nevolja će se pretvoriti u to da će svi htjeti to učiniti raditi. To više neće biti pitanje jednog naroda. Uzdignut će se, ja znam sad ljudi gledaju ovaj rat, pa to je sad sigurno onaj. Da ne spominjemo imena, ne jedan čovjek, to nikad nijedan čovjek mogao, nego kad se oni svi skupa udruže. Kako je rekao Bog kod gradnje kule Babilonske, sad im ništa neće biti nemoguće. I zato ću ih raspršiti. A ako pratite gledalce za sve ove užase, sad na zemlji čovječanstvo teži tom nekom, kako god se to zvalo, ujedinjenju, sjedinjenju, bratstvu, jedinstvu svih naših naroda i narodnosti. I to će doći jednog dana. Ali mi kao crkva trebamo biti spremni na to. Spremni u onom smislu da mi budemo budni, da bdijemo. I da budemo upoznati kakvi užasi čekaju ljudi u tom vremenu.
da ne bismo bili među onima koji će biti ostavljeni iza, pa da nas to dokači. Da ne bismo bili među onima za koje u Otkrovenju kaže da će biti spašeni, ali kao krv, odnosno bit će spašeni kroz krv svoju, da će život. Jer teško, bez obzira na, kad uđemo do toga, na sve one vjernike koji se spominju u Otkrovenju, da će koji umrijeti u starosti, u nevolji. Cijeli smisao te nevolje će biti da se zatre svaki spomen Boga, a kroz Boga ljudi koji spominju Boga. Jer ne možeš ratovati protiv Boga, ratuješ protiv Boga, ali ratuješ tako što uništiš sve one koji spominju njegovo ime, i kad ih onda sve uništiš, onda sigurno više nema Boga, jer ga više niko ne spominje. A mi moramo biti budni, bdjeti, biti spremni za te dane. Ne živjeti u zabludi, a sad ćemo to govoriti. Što pitac kaže. Zbog čega je potrebno razdoblje nevolje? To je prvo pitanje. Razdoblje nevolje je potrebno da se vrijeme privede kraju, jer sve ima svoje vrijeme, kaže propovjednik Salomon u svojoj knjizi. Vrijeme rađanja, vrijeme umiranja, vrijeme sadnje, vrijeme čupanja, vrijeme radosti, vrijeme žalosti. Sve ima svoje vrijeme. Čovječanstvo je onog jednog dana u povijesti počelo kad je Bog stvorio Adama i Evu u Edenskom vrtu, i tako će taj isti Bog koji je hodao s Adamom za denog pojetarca jednog dana dokončat čovječanstvo na svoj način. I one koji su njegovi bit će s njim zauvijek, amen. Oni koji su njegovi, a oni koji nisu njegovi, nisu njegovi. Drugo je da se ispune proročanstva o Izraelu. Svi znamo da Židovi se vraćaju u zemlju, da židovska država postoji od 948. To je još malo, ne bi još malo, pa eto 100 godina. Ostala proročanstva, sve ono što se danas često spominje po YouTube i svak, ja znam, to izgradnje hrama, žrtve, sve to, to su stvari koje se tiču velike nevolje. Židovi ne mogu izgraditi hram dok hram pripada Palestincima, Arapima. Taj Palestinac, Izrael, ja ne volim, Arapi, to su Arapi. Dok pripada Arapima. Kako će izgraditi hram kad je to njihovo područje? Tu samo oni smiju doći. A Židovi smiju doći dole, na ono mjesto koje mi zovemo Zid plaća. Ali gore ne mogu. Znači, da bi oni došli gore, nešto se drastično mora promijeniti. A misle da će to riješiti mirom. Da će to mir riješiti. E pa, to su stvari za otkrivenje. Kada će Bog učiniti ono što je on odlučio prije postanka svijeta. I treće, da prisili čovjeka na kraju vremena hoće li izabrati Krista ili Antikrista. Na zemlji danas živi koliko 8 milijardi ljudi. Jer živi? A skoro. Pa ko to izna sve? Koliko ih ima u Kini, u Indiji, oni divlji plemena. To ne zna niko živi. Kad se kaže prebrojanje stanovništva. S ovim natalitetom, ali ne u Europi ili u Americi, nego natalitetom u Africi, na istoku, to će se vrlo brzo namnožiti na 9. I ljudi će biti na zemlji u jednom vremenu, evo da, kad bi se to tako gledalo, danas ih ima na zemlji više nego što ih je možda bilo kroz sve vjekove do sad. Pa ti vidiš šta je to. I Bog će pružiti posljednju priliku čovjeku, kroz tih 7 godina da odluči što želi. To je posljednja prilika, ali bit će gadna prilika. Ja ne bi tu priliku nikom zaželio. To će biti gadna prilika, teška, bolna, mučna. I danas u ovom svijetu, riječ Božja, imamo patnju, tako piše. Kad ideš i govoriš ljudima i svjedočiš i želiš im pomoć, a kako oni na to odgovaraju? Danas, dok još ta sila i moć Antikrista nije otpuštena, dok još Satana nije slobodan da čini ono što njega volje činiti u potpunosti. Jer nemojmo zaboraviti, to on je samo sluga. Kako god mi njega gledali, on ne može ništa činiti van Božje volje. Amen. Ovo je vrlo važno. Satana ne može ništa činiti van volje Božje. I ako se nešto u mom, tvom, našem, vašem životu događa i ti misliš da je to nešto van volje Božje, onda se mi trebamo zapitati zašto se to događa. Zašto odjedanput Satana ima takav pristup u moj život, u moj dom? Amen. Amen. Jer to nije zezancija. Lako je njega optužiti za ove probleme i za one probleme, za ovo i za sve i svašta. Ali gdje sam ja u svemu tome? Gdje sam ja? Što ja činim? Kako ja živim? Kakve su moje misli? Kako je moje srce? Kakav je moj stav prema Kristu Isusu? Kakav je moj odnos prema braći i sestrama? A onda prema svim ljudima, jer ljubi bližnjeg svoga. Ako ti je prvi rod, i ako je u Kristu. Ne piše tako.
nego bližnjeg svoga, to je svako. Koga god vidiš, voliš i ne voliš, to nema veze s ljubavljom. Ja volim svašta jest, a još više toga ne volim jest. Ljubav nema veze s tim. Ljubav je daleko iznad toga. Ne kršćani, teško mogu razumjeti kako Bog ljubavi dopušta nevolju, jer Bog je ljubav. Međutim, Bog želi privući što više ljudi k sebi prije nego što se Isus vrati i uspostavi tisućetno kraljestvo. Bog će pružiti više nadprirodnih znakova i vodstva Svetog Duha nego u bilo kojem trenutku povijesti svijeta. Jer kaže 2. Petrova 3.9, jer on neće da se tko izgubi, nego da svi pristupe k obraćenju. A Isus je rekao, dođite k meni svi koji ste umorni opterećeni. Amen. Jer u hramu su bili i Židovi, u hramu su bili oni Grci, ako se sjećate, u hramu su bili prozaliti, znači obraćenici sa poganstva na židovstvo. Svi su oni mogli doći u ono predvorje hrama i štovati jahnu. I zato Isus tu stoji i viče, dođite k meni svi, kogo to želi. I zato Božje spasenje čovjeka je suvereni čin Boži, ali je istovremeno potrebna suradnja čovjeka. To nije nešto ko, bum, tebe Bog udira mokrom čarapom po glavi, ti se spasi. Tebe nije udrija, ti se nije spasi nikad. Jel to svima jasno? Briga mene puno koje te teologije takve izmislila. To nije istina. Onda nema smisla rečenica da će se svi spasiti. Bog je dao svog sina do rođenca da ne propada kod njega vjeruje. Onda čemu smisla toga kad je on već odredio ove za propast? Bog nije nikoga odredio za propast. Jer to učimo na prvoj godini vjeronauka. Pakao nije stvoren za čovjeka, nego za Sotonu i njegove zle duhove. Amen. Ali tamo će otići oni koji su prihvatili Sotonu i njegove zle duhove. Nema onog nečega. Nema. To Židovi ne poznaju. Sudovi sa otvaranjem pečat. I sad, nije loš imati Bibliju uzat se kad si u crkvi. Inače, htio sam reći, pripazite, malo se to već dogodilo par puta. Ovo stavljanje torbi, cipela, naočara, svega živog po stolicama, pa kad neko dođe da ispadne, ko da nema se mjesta za sjest. A ima mjesta koliko hoćeš. To je dano već pastor Kej prije bila govorila, pa se to jedno vrijeme pazilo, sad opet vidim da se to malo ko nešto. Pripazite na te roda, ne bi ni ja došao biti sa tvoju torbu, ne znam, nija. Evo, prvo pogledaj prvi red. Dvojica sjede, pet zauzeti. Tamo jedno sjedi, dvoje zauzeti. I tako dalje, tako bliže. Stvari svoje drž kraj sebe. Kraj sebe, ne na stolici. Ni ispred sebe, ni za sebe, ni sa strane. Kraj sebe držiš. Kraj sebe, ili Andrej, sve u klijice tamo, nek nosi u nječu sobu. Jer onda ispadne stvar, pa da je sve zauzeti. Znači, knjiga otkrivenja, jer ovo se sve radi u knjigi za otkrivenja. Započinje time da Ivan, sveti apostol Ivan, posljednji od apostola koji je ostao živ, a očito je ostao zato živ i Boga ostao na životu, da donese posljednju knjigu Novog Zaveta, proročansku knjigu otkrivenja, koja je često ljudima predstavljala nešto ova, ali ona je u osnovi vrlo jednostavna, koja je sve druge biblijske knjige. Ako se želiš dopustiti Bogu da ti on pokaže što je, ja ne tvrdim da, niti mislim da iko to može tvrditi da zna sve, da mu je sve jasno, da mu je sve to. Ali opći pojmovi, opće istine su, na kraju kad pogledaš, vrlo onako dosta jednostavno. Opći. Jer velik dio knjige otkrivenja je prijepis Starog Zaveta. I mnoge stvari iz Novog Otkrivenja, ali iz Novog Otkrivenja, iz Otkrivenja nalaziš u Starom Zavetu. Nisu to neke najzgled nove stvari. Znači, Bog koristi staro da bi otkrio ono što je novo. Jer dobri učitelj vadi iz riznice, jer to Isus govorio, staro i novo. Nisam naišao na dobravanje pučanstva. Uglavnom, onda počinje ono kako Isus hoda između svjećnjaka i drugo i treće poglavlje, on je između crkve, jel tako? Crkva u Efezu, Smirni, Pergamu, Tijatiri, Sardu, Filadelfiju, Laodiceje, sve je to takozvana danas Turska. Od tih crkava, zapravo velik dio od njih se ne zna ni gdje su bila, kamo li gdje su, niti ta mjesta, a ne nešto drugo. Negdje se još neka ruševina koji skopa. Nestale. Ali on je hodao među njima. Ako je hodao onda među njima, zar mi mislimo da on ne hoda među nama danas? Kako se onda ja usudim doći s nečim, što god to bilo što je loše zlo u crku, a znam da on tu hoda među nas. A ljudi sebi svašta dopuštaju.
dođu s nečim i s tim i odu kući. Umjesto da njemu to daju, kaže, evo ti Isuse, uzmi to, da me ne straši ova nevolja. Dovoljno mi je nevolja u životu. Riječ Božja kaže, Bog nas nije pripravio za sržbu, nego za spasenje i milost po Kristu Isusu. Amen. Amen. Mi smo sinovi, kćeri, kakav bi to bio otac i majka koji svoj djecu razapinju, muče, mrcvare, gure u Auschwitz. Jel bi vi njih smatrali normalnim? Pa zbog čega bi nebeski otac nas tamo gurao? Na takav način. Znači, njega treba upoznat njegovu ljubav i milost. I onda u njoj hodat. I nakon što je rekao svim crkvama sve što im ima reći, dolazi četvrto poglavlje. Gdje kaže, potom sam imao ovo viđenje. Bijahu na nebu otvorena vrata, da otvorena vrata na nebu. Ha! E, a to su vrata ono što se zove treća dimenzija, tamo gdje mi ne možemo ući. To mi nešto iskusimo, doživimo kroz molitvu, obožavanje, ne znam ja što. Ali ne možeš ući tamo. Ovo ti tijelo to ne da. Ovo tijelo tamo ne ješ ući nikad. I prijašnji glas koji sam čuo gdje mi govori poput trube, reče, uziđi ovamo da ti pokažem što se ima dogoditi poslije ovoga. I s mjesta padoh u zanos i odoh tamo negdje gore. I nema više riječi da je ikad anđeo rekao Isusu, Ivanu, siđi dole. On mu je rekao, uziđi. Ko je uzašao na nebo? Sin Boži uzašao na nebo. Rekao, ostanite ovdje, pa ću ja onda pred vama otići u nebo, idem u Galileju, popeo se na goru, bio s učenicima i naočigled svi u njih. To je tako, ja znam kako oni to ono filmu prikazuju, kao ovako ga nas, kao digne ga. Ali, kako možeš? Ne možeš, ne može to čovjek. Zato je ovo božanstvo, ne može to čovjek. Možeš se molit, ali ne možeš, kako će se dlipe zemlje? Ma nema šanse, ne postoji. Da te magnetima dižu ne možeš. Ali riječ Božja kaže, on se naoči gled učenika u oblacima i put neba. I onda uvijek ono isti anđel govori, što gledate? On koji je tako otišao, opet će sići doći po vas. Ne po ovaj svijet, ne po sve ljudi, da se svi dobri ljudi spase. Jer dobrih ljudi nema, nikad nisu postojali. Samo jedan dobar, a to je Bog. To su Isusove riječi. Nego će doći po one koji su njegovi, oni. A mi smo ti koji smo kroz apostole gledali kako odlazi, tako ćemo onaj dan vidjeti kad dođe po svoju crkvu i Solomona na zapovjednički glas, trube arkanđela, tratarataratata, put neba krećem ja, i tako napišeš pjesmu neku. I odiš. Ali zato moraš biti spreman. Ona pjesma, da si spreman, kada dođe, da si spreman. A jesam ja spreman, ozbiljno. Mi često tako neke stvari ono pijamo, ko je mala dica, znaš, ništa ti to puno ne razmišljaš. Ali ono, jesam ja stvarno spreman? Šta da zatrubi sad truba? Samo Bog zna ko bi otišao, ko bi ostao od nas. A ja želim biti, ja ne mogu sebe u to uvjeriti, ali ja želim biti, imat koliko mogu spoznaje Bože milosti da zna da me on želi uzeti. Amen. Da me ne želi ostaviti. I onda kad me ne želi ostaviti, moja duša je mirna. I sad ima njega, gledaj, opisuje ga. Kaže, u nebo je stalo prijestolje i na prijestolju sjedi neko. Taj neko, mi znamo ko je taj neko, ali taj neko nije onaj Isus koji je hodao zemljom i bio gladan, taj neko nije onaj Isus koji je bio žedan, taj neko nije onaj Isus koji je spavao u lađi, taj neko više nema takvih problema. Taj neko je onaj koji je bio prije postanka svijeta i bit će i kad se svi svjetovi uruše i kad svega nestane, on i dalje postoji. Amen. Jer on je onaj ja jesam. I zato ima kad ga vidi, ne vidi onog Isusa kojemu se on naslonio na grudi da ga pita ko će te izdati. Taj Isus koji je tad hodao zemljom, nikad on više tako hoda zemljom neće. On kad dođe do drugog Kristovog povratka na zemlju, ali o tom potom, on dolaze na bijelom konju, s mačem, i tako je to nešto, tako da neće se njemu nikom nasloniti na grudi pitati jesam li ja taj. Onaj koji je sjedio bijaše na pogled kao kamen jaspis i sar, ma to su sve neko drago kamenje, svakakvi boja. A oko prijestolja bijaše krug sličan dugi, na pogled kao smaragd, smaragd je koje boje? Zelen. Zelen, to znam i ja. Rubine, crve,
topaz je plav, a dijamant je, on je kao prozir. Vidiš? Oko prijestolja. Još vide 24 prijestolja na kojima su sjedile 24 starješine, odnosno starca obučeno bijele haljine sa zlatnim krunama na svojim glavama. Nisu oni starci, nema staraca. U onom ljudskom smislu starci. Jel' tako? Nego, nebeski Jeruzalem. Ja sretim apostola Jakova na ulici, a nemo kočila me kičma, ne pitajte apostola, ne položite ruku. Nema toga u nebeskom Jeruzalemu. Sve je završilo. Ali da bi završilo gore, moralo je biti ovdje nešto. Ovdje se moralo nešto iskusiti, da se ne bi gore iskusilo. Jer se s tim gore ne može ući. Znači, sve ove naše boli, muke, patnje, sve ovo kroz što mi prolazimo. Reci hvala ti Isuse. Hvala ti gospodine, jer znam da me ljubiš. Nisam izuzet od karanja. Nisam izuzet od odbacivanja. Nisam izuzet od nerazumijevanja. To je blagoslov. Jer me tako privlači sebi da tebe upoznam. Jer ja znam da nije kriva ni moja žena, ni moja djeca, ni moj šef na poslu, ni ne znam ja ko, niko od njih nije kriv. Nego svakoga njegov grijeh muči, pritiče. Amen. To je Biblija. Svako odgovara za svoj grijeh. To je ono što mene muči. A onda mi ljudi postaje problem. Kad se ja ne želim s njih suočiti, onda ja napadam ljude. Recimo, to je tako najjednostavnije. I sve što mi oni nešto kažu, ne kažu, progovori na kineskom odmah. Govori više ovih mandarinskih jezika. Činga, minga, minga. Znači, sasvim se treba suočiti. Uglavnom, i ono što je važno, treba da to preskoči. I bi ća svaki put kad bi bića, to je 8. 9. stih, bića priznala slavu, čast i zahval, to su ove gore serafini, kerubini, čudesa ta bića sa pustim krilima. Priznala slavu, čast i zahval onom koji sjedi na prijestolju, koji jedini stoje kraj njega, to je nevjerojatno. Onom u kojoj živi vijeke vjekova. Padala bi 24 starca pred onim koji sjedi na prijestolju i poklanjali bi se onome koji živi u vijeke vjekova i odlagali bi svoje krune pred prijestoljem govoreći: dostan si naš gospodine, naš Bože, da primiš slavu, čast i moć, jer ti si stvorio sve, sve tvoje volji duguje postojanje i stvaranje. Amen. I super je to teži da primiš tu krunu, taj neuveli vijena slave, da uđeš na vrata, jer vani ostaju. To piše na kraju knjige Otkrivenja, ko ostaje, to znači da su neki mislili se prošvrcati, ali to tako ne ide, niti je to moguće uopće, nema šanse. Ali sve ono što ja jesam i što postajem i što ću postati jednog dana, ja zato zahvaljujem njemu. Jer ja sebe promijeniti ne mogu. Meni su najdraži ljudi koji kažu da oni rade na sebi. Šta radiš na sebi? Radovi ti je. Ti sve što možeš, isto što i ja. Kad osjetiš, čuješ odavde do angra, ti Bog svjedoči kroz ljude, govori da nešto nije u redu u tvom životu, onda reći: Bože, ovo ja sam slijep, ja to niti ne primjećujem. Pomozi mi, radi na tom u ovom životu. I onda će nas Bog čistiti i mijenjati iznutra. On svojim duhom. Ali ja ću sam sebe promijeniti. Pa Isus kaže, ne možeš. Možeš predstaviti ko su sada. Onda nisi mogao. I kao, izgledam 20 godina mlađi. Ja ne mogu reći što ja tome mislim. Jer to nije za snimanje. Ne mogu reći. Ljubljen. Bog ne gleda, kaže prorok Samuel, na ono što je izvanka. Jel on visok, jel on lijep, jel on pametan. Nego Bog gleda na ono što je u srcu čovjeka. Tako da nema veze što nisi visok. Što ima veze što si nizak. Što ima veze što nisi lijep. To nikakve veze, Boga to baš ono briga. Njega samo zanima srce, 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 sine moj, srce mi daj. Ako mi daš srce, ja ću te izuzeti od ovih nevolja. Nećeš ovo doživjeti, nego ćeš biti sa starječinama lijepo u nebu i klanjati se, neće te boli koljena. Kad klekneš, pa onda sločeš ustat, pa onda gledaš u što da se uvatiš, da se digneš gore. Amen. Nego oni se bacaju kao da nisu normalni, cijeli dan i noć, samo hop, hop, hop i dignu se, kao ništa. Kad su bili mladi, nisu mogli tako se bacati. To je ono što je Bog pripremio za one koji ga ljube. Ovo naglašava, ne koji vjeruju u njega. I reč Boža kaže, i Sotona vjeruje, tako? I drži će. Nego koji ga ljube.
koji ga ljube, to je daleko više od toga. Lako je nešto samo tek tako ko povjerao, ali ljubiš li me, Petre, sine i majče, ljubiš li me? Ma znaš, Isuse, ja bi za tebe, pa ženu sam ostavio. Sad ti imam više reći. Ali Isus je znao da on njega ne ljubi. A to ste učili tamo na drugoj godini vjeronauke, se to uči. Riječ filio za ljubav, ovu bratsku, ljudsku, može ona biti duhovna, ne kažem ja, ali postoji agape koja je božanska ljubav, to je nešto što je iznad toga. To njega Isus pita, ali Petar to ne zna. On njega ljubi ko prijatelj, prijatelja čovjek čovjeka. A Isus traži to božansko predanje. Dok smrti na križe, tako tiho vi recite, nemojte nagaza, ne čuje kuh. Peto poglavlje. Knjiga sa 7 pečata i janji. Potom u desnici onoga koji je sjedio na prijestolju opazi knjigu ispisanu iznutra izvana i zapečaćenu sa 7 pečata. I opazi silna anđela gdje jakim glasom viče. Tko je kada da otvori knjigu da razlomi njezine pečate? Ali nitko, ni u nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom, nije mogao otvoriti knjigu, niti je čitati haleluja. Niko. I kad neko tvrdi da sve zna, da on sve može, da on poznaje najbolji put istine, pravednosti, ne znam čega, on laže. To nije istina. Samo jedan onaj koji sve zna o svemu. I samo on može otvoriti knjigu koju je on napisao. Pisali su anđeli u tom smislu, ali to je njegova knjiga u kojoj je sve zapisano. I kad neko misli da to zezancija, to nije zezancija. Nema tu delete, recikle bine. A, kad Bog nešto zapiše, a ja se na to ne pokajem, to vječno piše. Amen. To piše dan danas u nebu. Slažem se da se nije pokajao za, pa tri točke. I Bog čeka dan kad ću ja da to pokajao, da se to može izbrisati. To je jedini način na koji on briše. Ja ne govorim o starom životu koji je dokinut krštenjem u vodi pa si ustao u novinu života. Nego stvarima koje se sad događaju, one moraju biti izbrisane. U knjizi samo moraju biti zapisana dobra djela, dobre stvari. Zašto ćeš dobiti nagradu? Za loše stvari. To je u nekom cirkusu. I ja sam gorko plakao što se nitko ne nađe kada da otvori knjigu ni da je čita. Ivan plaće u nebu. Jesi vidio? Jer on je misla, ko zna ko to može, ko i mi. Tada mi jedan od staraca reče, nemoj plakati, pobjedio je lav iz Judina plemena, Davidov izdanak, tako da može otvoriti knjigu i njezinih 7 pečata. I zato svi ovi sudovi čudesa, sve ono što će doći, to je Božje djelo. I kakvo čudo u našim očima. Amen. Kao što je bilo čudesno da je djevica začela i rodila sina koji se zove Emanuel, e pa tako će čudesni ovi sudovi biti. Dokaz tog istog Emanuela da on i dalje živi da vlada. Naravno da ljudi danas pokušavaju sve prebaciti na globalno zatopljenje, utopljenje, pretopljenje, utopljenje, rastopljenje, ne znam nijem kakve gluposti, komete, rušimo, asteroide, bacamo, spašavamo mrtvu ribu na dnu mora i svašta, sve to tako djeluje prekrasno. Ali niko ne govori o duši ljudskoj, o spasenju čovjeka. Bog je potpuno izbačen iz ljudskog života, nema ga nigdje. Nigdje ga nema. Nigdje. Nigdje. On ne postoji. Ni u čemu. E, zato Bog kaže neka. Kaže Bog, sjećam se one izreke, ko se zadnji smije. Najslađe se smije. I zato on sjedi gore na prijestolju, gleda i prati. I prati sve što se događa. I ništa njega ovo iznenaditi ne može. Ništa ga zanaditi ne može. Nas može svašta zanaditi, ljubljeni moji. Nema što nas ne može zanaditi. A njega ne može. Jer on sve vidi i sve zna. I to treba biti utjeha našem srcu. On sve vidi i sve zna. Pa što god oni sad pričali, kakva će biti zima, proljeće, ljeto, kako se očekuje sad opet ovo, kako se očekuje opet ono, kako će, očekuje se opet ovo, pa... Mislim, ono, čovjek sebi umišlja da je sveznajući. A kad počneš umišljati da si sveznajući, onda ispadneš jako nesveznajući. I zato će Bog učiniti ono što je on odredio. I to treba biti utjeha našem srcu. Nakon toga dolazi 6. poglavlje. Pod naslov je otvaranje 7 pečata. Tijekom nevolje prvo nastupaju sudovi s otvaranjem pečata.
Vrući vosak kapao se na zatvoreni svitak, a zatim je pošiljatelje pečatni prsten utisnuti vosak. To se nekad koristili, ja se sjećam na pošti i slično. Onaj crveni vosak i onda zup i gudbar. To se ne može otvoriti ako ga ne razlomiš. A jednom kad ga razlomiš, razlomija si ga. Ne možeš popraviti vosak. Neš ga popraviti. Tako da svoje današnje kodiranje, čipiranje i čudesa, vosak ispadne još bolje od svega toga. Pečat je jamčio da se poruka neće otvoriti prije nego što stigne do osobe. Detaljno proučavanje otkrivenja 5, to smo sad čitali, pokazuje da je zapečaćeni svitak vlasnički list zemlje. A ko je gospodar zemlje? Ko je sve stvorio? Dobro, amen je njemu ime. Amen, onaj jedan jedini vječni istinit. I njemu ime amen. Jer u njemu je sve amen. U njemu je sve amen. Sve što se događa u našim životima, sve što se događa na ovoj zemlji, Kristu Isusu je amen. I to ne može niko promijeniti. Pa koliko se god oni trudili. Samo je dokaz da je dan sve bliže i bliže. Jedino Isus Krist je dostan tvoriti pečate i započeo sudove. Sad ima 1 pečat, 2 pečata, 3 pečata, 4 pečata, 6 pečata, 7 pečata. Prvi pečat, otkrivenje 6. U viđenju kad Janji na prijestolju, a ko je Janji na prijestolju? Otvori prvi od 7 pečata, čuje prvo od 4 bića, anđela, znači, gromoglasno viče. Dođi! Su mi pjevali dođi, sada je vrijeme slavljeno. Dođi! Kad Bog kaže dođi, onda dođeš. Nemo šta razmišljati. I na jedan put se pred mojim očima pokaza bijel konj, a onaj što jahao na njemu držao je luk. Bijaše mu dan vijenaste, on pobjednik ode da je dalje pobjeđuje. Sud s bijelim konjem, znači konj nije bijel. To je konj bez boje, tako da ne bi bilo neke zablude. Kad viš bijeloga konja, znam, to je jako lijepo, to je zapravo konj koji nema boje. Sud s bijelim konjem predstavlja prvog konjanika apokalipse. Na konju Antikrist koji kreće u osvajanje. Nosi vijenac, ali luk bez strijele. Jer ako Isus otvara janje pečat, onda ne možemo biti na konju. Mislim, to je ono vrlo ovako filmski jednostavno. On je onaj koji je otvorio pečat, i on sjedi na prijestolju, ne može da on nigdje. Kroz ove velike nevolje muke, on ne može da s prijestolju. Pa nije on sad naš, ne možete tako gadno i suditi. Olakšajte je malo. Nego reći Boža govori upravo suprotno, a doćemo i do toga jednom. Ta činjenica pokazuje da će osvojiti svjetske vlasti mirnom diplomacijom, ne vojnom snagom. Znači, ja nisam tu da govorim protiv ovih nekih naroda, ti putih organizacija, političkih, humanitarnih, humanističkih, antropoloških, sve to divno, bajno i krasno. Ali ovdje se govori o nekome ko dolazi na bijelom konju, svi znamo, jel? Bijeli konj. Žene obično čekaju princa na bijelom konju, kad se žele udati. Iako često dobiju magarca, ali šta je tu je sad, dobiješ šta dobiješ, ne možeš se kasnije žaliti. Izgleda je dobro na početku, ali kad se oprala boja snijega nije više tako izgledao. Uvijek se koristi taj bijeli konj kao neki simbol nečega, jel? Nekoga koji je velik, silan, moćan. Tako i on dolazi, fino, divno prikazan ljudima da ovlada svijetu. I da preuzme vlast. I da počne vladati. Biblija ne govori detalje kad će to biti, kako, što će on učiniti, kako će se to dogoditi, jer to uopće nije ni bitno. Za nas je bitno da shvatimo znakove, da ne bismo, ne da Bože, doživjeli da smo podijelimo tih znakova, onda se objesi odmah mlinski kamer, bacaj se u more, znači da je sve prošlo, a ja ostao iza. Ali ne smiješ ni kamen baciti, jer to je harakiri, ne smiješ ni vršiti samobojstvo. Neko moraš čekati da te oni izmasakriraju. Ne smiješ se ubiti. Nego čekaš da oni dođu pa da te tamo spoje. Čovjek je u stanju izmisli takva mučilišta. To ne postoji nigdje. U cijelom svemiru. Ovom koji čovjeku pozna. Takve sprave za mučenje da je to potvrda da je pod vlasti zloga. Drugi pečat. Jahač na riđanju. Kad Janje otvori drugi pečat, čuk drugo biće gdje viće, dođi. Tada se pojavi drugi konj riđan, a onomu koji je jahao na njemu bijaše dopušteno da digne mir sa zemlje, da se ljudi ubijaju međusobno i bijaše mu dan veliki mač. Riđan je crvenkasti konj.
ono crvenka, to je zagasta, ona boja tamna, ali se predjeva kao da je crvena. Ali se ovi konji njih anđeo zove od odgo, dođi, tu si, tamo u konjušnici, dođi vam. Sad je tvoje vrijeme da učiniš ono što trebaš učiniti. I da odeš i da se dogodi ono što se treba dogoditi. Nije to došlo ni sa istoka, ni juga, ni sjevera, ni zapada. Nego od Boga dolazi. I on određuje kad ćete što pokrenuti. Boja konja uglavnom, tako svi smatri, ukazuje na što crvena boja ukazuje. Jer ovdje piše da mu je dano da se ljudi međusobno ubijaju. Znači ovaj će zavladat, a kad on zavlada, vjerojatno će tu biti nekih po ljudski gledan, uvijek imaš neku oporbu, tako? Eto, treba iskorijeniti sve. To bi tako zvučalo. I kogod pokuša se udići protiv te super vlasti, vlade, vlasti, nastradat će gadno. Gadno će nastradati. I onda sad samo ponadam, nama to ne treba, Isuse, spasi nas. Spasi nas od nas sami i dođi što prije, Maranata, dođi, Gospodine, kao što je klicala prva crkva. I spasi nas svih ovih sudova. Kome to treba? Nakon Diđana dolazi vranac, a vran je koje boje? Koje vrana? Koje vrana boje? Pa ljudi moji. Kad Janje otvori treći pečat, čuk treće biće gdje viće, dođi! I uvijek gore neki anđeo viće, dođi, prije nego se to nešto dogodi. Nema slučajnosti, nik slučajno, nik. I najedanput se pred mojim očima pokaza vranac, a onaj ko jahao na njemu držao je vagu u svojoj ruci. I čuh nešto kao glas što dolazi ispred, četiri bića najavljuje. Mjera pšenice za dinar, tri mjere ječma za denar, ulju, vinu, nanesi štetu. I sad se vodi rat oko pšenice i žita, ali se ne vodi. Ne gladujemo mi kao Evropa, ali recimo arapske zemlje i Afrika, oni bez njihove žita ne izdisaju. Na izdisaju, jer di ćeš u pustini saharsko žito posijat, reci mi molim, može ga zalivat, dan i noć, iz onog pjeska neće ništa igrat. Tako i arapske one pustinje. I zato je to tako, kaže Pavo, koja dubina, širina, visina Božeg sveobuhvatnog plana, njegove mudrosti, ko to može shvatiti, sve to što on radi. Ovo samo što je danas je slikica ovoga što je ovdje opisano, jer ovo se tiče cijele zemlje. Ovo je globalna katastrofa. Globalna katastrofa. Globalna. Četvrti pečat. Kad Janje otvori četvrti pečak, ču glas opet ovoga šta viće. Što viće? Dođi. Dođi, dođi, dođi. On viće, dođi, dođi. I na jedan put se pred mojim očima pokaza konj zelenko. On je koje boje zelene, tako? Konj je zelenko, zelene boje. Jel ko zelenko zelene boje? Ili zekan? Jel vam to šta pomaže? To sin. Boje zeca. Sin, to je sivac. Pa zeko, zekan, zec. Ko zelenko, a onomu što je jahao na njemu bilo ime. Šta mu ime bilo, Vesna? A odakle ta smrt dolazi? Smrt sa velikim slovom S, jer se misli na osobu, na onoga koji donosi smrt. Bog je tu da donese život, a jedan je koji donosi smrt i želi sve uništiti. I kaže, pratio ga je podzemni svijet, a u podzemlju još uvijek u onom ljudskom smislu nisu ljudi. Njima bijaše dana vlast na četvrtinom zemlje, da ubijaju mačem, glađu, kugom i zemaljskom zvjerad. Znači, četvrtina zemlje će biti poharana. Poharana. Kako će to izgledati, ja ne znam, ali pretpostavljam. Udreš po ovim središtima svjetske napučenosti, vrlo brzo to smakneš. Jer imaš ti neka ogromna područja prostranstva gdje imaš dva čovjeka na 100 kvadratnih kilometra, tu nemaš, sad ćeš tu sud, njemu je sud već to što je sam na 100 kvadratnih kilometra na nikoga, živi ko da nije sud. Nego to se odnosi na ovu
četvrtina čovječanstva, znači od 8 milijardi ljudi, dvije nestale. Odnosno pobijene, kako god bilo. Dvije. Ljude. Gdje ćeš pokopati 2 milijarda ljudi od jedan put? Nesretna ova bolest, džavolska što je bila, pa je bila uzmuna gore, ne možeš pokopati sve ljude, kao nema se, kad stići. A 2 milijarde ljudi? Ha? Gdje s njima? I zato nema slučajnosti. Kad Bog kaže da će četvrtina zemlje biti poharana, bit će poharana četvrtina. Položaj molitva mučenika. Kad Janje opet otvori peti pečat. Opazi ih pod žrtvenikom. Ovo je samo mali prelaz. Duše zaklanih zbog riječi Bože, zbog svjedočanstva koje su držali. Oni počeše vika svom snagom, dokle će sveti pravi vrhovnič odgađati sud i osvetu naše krvi na stanovnicima zemlje. I tu se prvenstveno misli na sve one koji će biti poubijani u velikoj nevolji. Na one sve kroz vjekove, naravno. Ali one koji će biti poubijani u velikoj nevolji bit će jako mnogo. Tu se neće raditi jedno 100, 2, 3, 50 ljudi. Tu se radi veliko mnoštvo ljudi koje dolazi iz velike nevolje. Veliko mnoštvo. Kad Biblija govori veliko mnoštvo, onda 100, 100.000 milijuni ljudi. I oni govore, Bože, kad će ovo završiti da osvetiš našu krv? Ne da im se smiluješ! Ne da im se smiluješ, nego da osvetiš našu krv. Svih onih prije nas koji su dali živote za Krista. Svi u njih. Bog želi osvetiti njihovu krv. Od ovog opakog vladara s kojim se ovaj grad ponosi, koji je spoubija sve što je mogao spoubijati od rodbine pa nadalje. Ta krv inče u Saloni, ta krv inče u Dioklecijanu podružima. I vapi i kaže, kad ćeš nas osvetiti? Jer nas nema ko drugi osvetiti osim tebe. Ko će nas drugi osvetiti? Niko, koga briga za to? Ko da je onda ikoga bilo briga? Ja Bog kaže, ne bojte se vi. Čujem se osvetim. Peti pečat znači, to smo rekli, da će 25% čovječanstva umrijeti za prvog tjedna nevolje. Tjedan u smislu godina, tjedan je 7 dana. Ako tjedan 7 dana, prvi tjedan nevolje, to bi bilo za prve godine, recimo tako. Mada je za 7 godina 2 milijarde ljudi, to je too much. Kad se razlomi peti pečat, onda mučenici nevolje počinu vikati Bogu, ok, trebali bi još odraditi šesti, sedmi pečat i s tim završi danas. Šesti pečat, otkrivenje 6.12. Gledah dalje, kad Janje otvori šesti pečat, sad više nema ono dođi. Nastade veliki potres zemlje. Sad ne mogu se ne našali s ovim potresom koji bi ja kod nas, nažalost. I da se do danas svi znate isto što ja uopće neću govoriti ništa. Okay. A kad Bog kaže da nastane veliki potres, ljubljeni, onda evo, onda radi tamo gdje se to planira, sve će se to porušiti. Porušit će se. Koliko god je to čovjek pripremao, pazio, gradio, kad Bog potrese, kad sleti anđeo, kad se one tektonske ploče pomaknu, i kad se to pomakne pošteno, kako se ne ono nešto sve malo, nego kad se pomaknu, onda kaže riječ Božja, sunce postade crno kao tkanina od kostrije. Kostrije je, šta je kostrije? Šta je kostrije? Koža, onda su to oni nosili kad su postili. Jer je ona ovako gruba, nije to fina ovča vuna. To nije fino, niti za uživanciju. I kaže, sunce postade crno. Ovdje se ne govori o pomrčini, bila je sad pomrčna mjeseca. A on nisam ne vidio iduća 2080 neke, o što me briga. Što me briga za to? Kao vidio sam pomrčinu mjeseca. A ovdje kaže da će sunce postati crno. Crno! Pa onda kako da im se crno ne piše? Crno sunce. Kako može biti sunce crno? Kako crno? Morat ćemo to istražiti nekako, ispitati. A cijeli mjesec postade kao krv. A mjesec cijeli postade kao krv. Bilo je ono svojevremeno priča, oni krvavi mjesecima, onome suncu, svemu.
Samo eto to su pametni ljudi od mene našli i rekli da je tu puno stvari bilo netočno. A i pokazao se netočin jer se sve skupa ništa bitno nije dogodilo. Ali kad Bog kaže da će biti crno i da će ovo biti crveno, onda će to biti, to se može prispodobiti, bit će pomrčina pa mjesec, ono sto, to je ono klasično, to je znanost, jel? Ništa ja tu nema za dodati izmisliti. Ali se onda to ne znači da će to biti sekundu, dvije, tri, pet. Zemlji koliko, vi što ste pameti, koliko zemlji treba da se ohladi bez sunca? 30 dana, a minus 70. Ajde, čujem. Minus 70. Nisu godine pitanje. Vrlo kratak rok je da se zemlja ohladi. Vrlo kratak rok. Vrlo. A vi znate da bez sunca nema života, jel? Nisu zato ljudi klanjali sunce i sve to nešto. Sunce, fotosinteza, svi ovi proces, sve odatle počinje. I mi živimo, ne može bez sunca, dobro. Kad je ono oblačno i kišovito, nas su svi mi ovakvi. A kad je sunce, samo nekako, da. To je čudno, to je tako kod čovjeka. U svakom slučaju, to će trajati jedno vrijeme. A pazi ovo, a zvijezde s neba padoše na zemlju. Kako zvijezde mogu padati? Otkad zvijezde pade? Kad je zvijezda padanica? Ne može zvijezda padanica. Ako zvijezda pade na... Prvo zvijezda ne može past na zemlju, jer zemlja je, sad će ja buni bezlaze, zemlja je ko ovaj pupoljak, a sunce je ko ovo sve pa još veće. Kako će past na zemlju? Ne može past nikako. Nema našta past. Ali razno razno ovi kometi, asteroidi, vanzemaljci, vide da se loše sprema zemlji, sad oni mašu krilima i kreću. Događaju se tako strašne stvari, kako čovječanstvo nije nikad vidjelo. Nikad nije vidio. Ljudi su povijest, inače kad bi bila neke pomrčine slično nisu znali, onda su oni to obično smatrali da je to neki sud Boži kazna, onda bi plakali, kajali se odmah, molili Boga za milost, to je tako bilo. Danas čovjeka više ničega nije strah i nije ga briga ni za što. E pa zato će onda ovi sudovi biti daleko gori i teži, da je Bog utjera strah u kosti. Da shvate da ima na Bogu, na nebu Bog koji sve gleda i prati. I kad će ovo što god bilo počet padat, onda će padat. A dovoljni su oni neki mali, ne narešto veliki, ti komadi što lete kroz svemir da sravne Split sa zemljom, tako da ne mogu živjeti u zabludi. Nego ja znam da nema Splita do Splita, pa onda naći mi mojić to sve. Kao što svoje nedrele plodove strese smokva kad je zatrese sila vjetra. E pa to znači da će toga biti puno oni koji su nikad bili krevoća. Evo recimo, ja nemam te smokve, ali kad mi je šibak procvjeta ovo proljeće bija, procvjeta i udrija vjetar, sve otresa. Nije se uspjelo ni razvit ništa, Bog s tobom. Tako će to biti. To će biti ogroman pad svega i svačega. I da ja propustim ovu priliku da uđem u vječnost. Da bih gledao to što pada s neba. Samo vi kupite teleskope i gledajte te stvari po svemiru, mene to ne zanima uopće. A nebo iščeznu kao knjiga koja se smota. Čekaj, kako nebo može iščeznuti? Nebo samo po sebi je nešto što ne postoji, nadalje kako bi to rekao, nije opipljivo. To nije ova klasična materija. Tu se nalaze pusti ti atomi, kisika, dušika, ovoga, onoga, ozona i sve te stvari, ali kako će nestati? Kako će se to skupiti kod svita, kako? Ali riječ Božja kaže, svitak se skupi, on je kod da je na oprugu, znači ga pustiš, on se samo srola. To će biti tako brzo i naglo. Da neće ni zna se oni moći ništa učiniti. Tamo su se spremali poslati ovu poslanju. Da nas spasi, a neće uspjeti. Nevjerojatni događaj, ljubljeni. Sa svojih se mjesta pokrenuše sve gore i svi otac. Jesmo čitali da će biti potres kakvog nije bilo. Znači, sve se razrlo, sve se trese. Sad vidi ja. Pala cijena nekretnina do kraja. Neće niko ništa da kupuje, sve se ruši. Šta će mi? Šta će mi nekretnina kad je sve propalo? Ruši se sve. Sad su na cijeni šatori, a ne nekretnine, šatori. Daj mi šator. Šator mi daj. Ne treba mi kuća. Vraćamo se na početak koji je Abraham u šatoru.
Zemaljski kraljevi, velikaši, vojska vođe, bogataši, mogući ti svi, znači nas tu sve jedno nema. Robovi slobodni sakriše se po špiljama i gorskim pećinama, govoreći gorama i pećinama, padnite na nas, sakrijte nas. I sad, od lica onoga koji sjedi na prijestolju, ko sjedi na prijestolju? Čovjek u svojoj opakosti zna da će mu Krist Isus doći sudit. I shvatit će sve te muke nevolje koje se događaju nisu više objašnjive znanošću. Atomima, molekulama i onima, eonima i svi ti pu, ja sam što sam volja fiziku da vi samo znate. Što se meni tiče, nikad ste morali izmisliti, ništa. Toliko sam joj nju zaljubio, ali ne možeš bez njima. I govore, padnite na nas, krijite nas od lica ono koje sjedi na prijestolju i od janjetove srdžbe. I od janje, je liko vidio janje srdito koji ide okolo grize sa onoga čuvara i koljega. Je to niko ikad vidio? To nije janje. Ali malo prije smo čitali, ovo janje je lav iz Judinog plemena. On je lav, on je janje. Nama je janje. A njima će bi lav. A lav kad te zagrize, nema se vremena izmoliti. Jer on vrata, vrata za vrat da te zaguši. A lav se već izmotija. Tako da, ha! I onda ti umreš od gušenja zapravo. Slobi ustalo, ovo je toliko jav da ti slobi kralježnic odmah. Tako da, to je brza smrt, nije to strašno. Ali on je taj, lav i janje. Mi pijamo ko je kao on, lav i janje sjedi na prijestolju. On je taj. I svojoj crkvi će uvijek biti janje. I dobri pastir. I uvijek će biti pastir koji ide da spasi, svoj janje nosi ga na ramenu. Ali kad dođe sudi svijetu, svijet to nije janje više. On svijetu postaje zakleti neprijatelj. Najveći neprijatelj. Jer on je stvorio svijet, pa ga ima pravo i... Kad si igraš u pjesku na moru, praviš one kule s djecom, tako? I što onda učiniš na kraju? Jer ti kao šta kaže za to? Ja napravio, ja srušio. I ko njemu može reći zašto on to radi? On radi što ga je volja. Jedini on može raditi što ga je volja, a da je uvijek ispravno. Mi kako radimo što nas volje, to ne ispravno. Jer dođe velik dan njihove srdžbe, tko može opstati? Tu stajemo. Nema dalje. Jer sedmim pečatom počinju novi sud. Tu stajemo, haleluja. Evo za utjeku, ako večeras budete nešto ružno sanjali. Sjetite se, sjetite se da je on iznad svega. Amen. I da je on nama janje, a njima je lav. Amen. To je jako važno, jer u svim našim borbama i bitkama on se za nas bori kao lav. Ne bori se kao janje, šta će se janje boriti? Ne, ne, ne. Bezopasno, ne može biti bezopasniji. I koliko još opasnija? Zvidne to njih ljuna, pa da viš šta je tu. Janje, nema takvu narav. Ima li kakvu potrebu?